Ti si početak i kraj, a Alfa i Omega, Gospodine. Sve Tebi dajemo, sve Tebi predajemo, Isuse. Tebe slavimo, obožavamo, Gospodine. Hvala Ti, Isuse. Želimo Ti se zahvaliti za ono što radiš večeras, Gospodine. Hvala Ti, Isuse. Hvala,
dano da spaša, samo jedno ime dano. Hvala ti, Isuse, hvala ti što si nas otkupio, hvala ti što si nas spasio, hvala ti što imamo vječni život, Gospodine. Hvala ti za krv koju si prolio za nas, Gospodine, hvala ti. Hvala ti što si nas oslobodio, Isuse, i učinio dostojnim. Hvala ti, Isuse, na tome. Thank you.
našu slobodu, ti si se hvala. Hvala ti, Isuse. Ti si sila, moćan Bog. Sve prisutne. Hvala ti, Isuse, na tvojoj prisutnosti ovdje, Isuse. Hvala ti, na tvojoj sili cijeljenja. Tvoja sila koja sad djeluje ovdje, Gospodine. Hvala ti, Isuse, da mi primamo. Hvala ti, Bože, što se nam omogućuje da mi možemo primati od tebe, Isuse. Hvala ti što si nam se odabrao, Gospodine. I hvala ti da ovo kraljestvo će se širiti sve više i više, jer si nas ti odabrao, Gospodine. Hvala ti, Isuse, za novu sezonu koja dolazi. Hvala ti za žetvu koja je velika, Gospodine. Hvala ti, Isuse. Hvala ti da ti nas opremaš, Gospodine, za žetvu koja dolazi, Gospodine. Hvala ti, Isuse, da pot koja je usađen u ovoj godini bit će velika žetva. Mi ti se radujemo, slavimo te zbog toga i zahvaljujemo ti, Isuse, na tome. Hvala ti, Isuse. Hvala ti, Isuse. Hvala ti, Isuse. Slavimo Tvoje sveto ime. Slavimo sve što Ti jesi. Slavimo Tvoju prisutnost, slavimo Tvoje ime, slavimo Tvoje djelo, slavimo svaki djeliš Tebe, jer Ti si sve što nam je potrebno. Ti si iz Tebe sve stvoreno, iz Tebe sve rođeno, iz Tebe je sve proizašlo. Ti si onaj koji je od početka svijeta, po Tebi je sve stvoreno. Svaka stvar koja postoji je po Tebi stvorena. Ti si sa Otcem jedno, od početka je Otac izgovarao i postavio svoju riječ u ljudsko tijelo na kraju. Hvala ti, Oče, mi ti se klanjamo. Mi ti se klanjamo večeras, mi ti se klanjamo i izdajemo ti svu slavu i čast. Sva slava čast ide tebi, Isuse. Oče, ja te molim da danas oslobodiš tvoju silu, tvoju slavu u jednoj novoj mjeri, Gospodine. Da Tvoji anđeli koji su ovdje prisutni, da dodiruju koga god žele, Oče. Dotakni koga god žele, u Isusovo moćno ime. Iscijeli, oslobodi. Mi raskidamo svaki savez sa neprijateljem u Isusovo moćno ime. Svako njegovo djelo raskrinkavamo i kažemo, ovdje nemaš mjesta u Isusovo moćno ime. Svako vračarstvo, svaka ovisnost. Mi raskidamo svaki plan u Tvom životu u Isusovo moćno ime. Samo Boži duh je ovdje prisutan i može biti djelotvoren. Hvala ti, Oče, što si nam dao svoga svetog sina. Da u nama postavi svoj dom. Da u nama ispuni ono što si ti zamislio u tvome srcu. Da mi sa tobom možemo biti jedno. Da imamo odnos. Da smo ljubljeni, da smo voljeni. Da si u nas oslobodio svoje darove. Da si nam darovao samog sebe. Hvala ti, Isuse, jer Tvoja krv je oprala svaku tamu. Ja molim da se razbistri sad Tvoj vid, Tvoj pogled, Tvoje emocije i proročka slika u ovom gradu. Da se razbistri proročka slika u Zadru, Oče. Da se počne vidjeti jasna slika. Jasna slika Tvoga srca. Jasna slika onoga tko Ti jesi. Hvala ti, Isuse. Tvoje ime uzdižemo iznad svakog imena. Iznad svakog drugog imena. Aleluja. Amen. Juhu, slava ti, Isuse. Amen. Idemo dalje u službu danas. Govorili smo, samo da vidimo kako ćemo to posložiti. Pozdrav svima, dobro večer, još jednom. Danas je drugi dan, imali smo jučer odlično večer, na kraju nas je Gospodin dodirivao na razne načine, još smo ostali duže od predviđenog i
svašta je Bog govorio, slava mu. I danas ćemo također moliti za ljude i gospodin će darivati kroz duhovne darove. Danas je tema duhovni darovi. I govorili smo jučer o tome da je važno da smo sa gospodinom prva stvar. Jer ako nismo sa gospodinom, onda drugi duhovi utječu na nas. I drugi duhovi mogu utjecati na nas i kad smo sa gospodinom. Zato moramo narast, moramo naučiti kako hodati. Kao ono što smo sada stvorili. Jer jedan je jedini istinski Bog. Čitali smo jučer. Istinski jedini Bog. I to je Isus Krist. I mi smo istinska njegova djeca. Jer onoga koga je on primio i zapečatio, on je istinsko dijete. Ti nisi... Jesi dijete, nisi dijete. Ta konfuzija mora nestati iz tvoje glave. Možda nisi još prihvatio Isusa, aleluja, danas je trenutak za tebe. Danas možeš to učiniti. To nije jedna procedura da ti moraš proći kao da moraš ići na fakultet, pa proći 4 godine i tako dalje, tako dalje. Gospodin te prvo dođe u tebe, pa onda te osposobi za stvari i onda te podučava. U kraljevstvu je sve izvrnuto, nije kao u svijetu. U kraljevstvu je sve malo drugačije. Jer mi smo dobili darove od gospodina, je tako? Jer smo bili jako dobri, tako? Jako smo bili dobri, pa nas je gospodin nagradio. Vidiš, to je sasvim suprotno kod gospodina. On je jako dobar. On je jako dobar. I po njegovoj milosti, po njegovoj želji, po njegovom planu je on nešto učinio za nas i on je prošao nešto da mi ne moramo prolaziti. I on je nešto učinio da bi nas oslobodio od svega i opravdo i skinuo svaku ljagu sa nas. Svaki onaj glas neprijatelja koji nas je mogao osuđivati i koji imao prava nas osuđivati. Sve je skinuo da bi bili slobodni. Jer gdje je Duh Boži, tamo je sloboda. Amen. I dao nam je te darove i oni se žele kroz nas, odnosno on se želi kroz nas manifestirati jer postoji ta milost koja je oslobođena. I ta milost je besplatna, ona je naklonost. Kad imaš milost, ti znaš da imaš milost. Ja nekad sam svaku stvar koju sam napravio, neke stvari su mi se ponavljale stalno neke loše stvari. I nikako da se maknu. Jer neprijatelj je igrao ulogu u mom životu. Ja nisam ni znao kome služim. I dobro da upoznaš gospodina, da znaš kome služiš. Ali tek kad sam došao kao gospodinu, odjednom nešto se transformiralo. Ja sam bio 10 godina u noćnom životu, za oni koji ne znaju, imao sam disco klub i volio sam sve ono što vole mladi. Aleluja. Možda i malo više od većine njih. I u jednom trenutku gospodin mi se prikazao u otvorenoj vizi. U otvorenoj vizi. Ja sam, on me prenio u duh, njegove oči su me prenijele u duh. Kad sam ja pogledao njegov pogled, on mi je pokazivao stvaranje, on mi je pokazivao dimenzije ljubavi. Ali on mi je pokazao nešto čega sam bio prestravljen jer je bilo predobro za moje trenutno stanje. Možda i duhovi koji su još bili oko mene ili u meni nisu to mogli podnijeti. Jer su znali da oni moraju otići. Da sloboda kad dođe, dođe u toj mjeri da je predobra ta sloboda. On me je pozivao da idem u svijet, da idem po cijelom svijetu. Ja nisam, bio sam, ono, ne znam, jedan let avionom sam imao tada, možda. Ali već nakon njega sam imao 67 letova u godini pol dana. A prije toga sam se čak i bojao leti. Gospodin kad dođe, on u tebi transformira stvari i potpuno promijeni. Tamo gdje tvoja slabost, odjednom postane snaga. One stvari koje si radio, koje su bile loše, odjednom postanu tvoja snaga, ne samo za tebe, nego da i drugima možeš pomoći da ih iščupaš iz nečega. Jer gospodin je takav da on multiplicira sebe u tebi, u svakom od nas. Nije li to fantastično? I svidjelo se ocu da u Isusu pomiri svijet sa sobom. Da svi mi postanemo slični njemu i da možemo dodirivati druge ljude okolo. Aleluja. Kad sam krenuo pisati ovu poruku, prisjetio sam se da sam jedno dugo razdoblje svog života, kad sam bio mali i još i dalje, imao uvijek neke snove gdje sam se borio sa nekim čudnim bićima, pa ono, nekim monstrumi. Ja sam uvijek bio u nekoj bici, pa uvijek sam pobjeđivao, neka su oni malo mene, a neka sam ono uspjevao, ono, kao da me možda Bog trenirao ili nešto, ali gledali smo mi crtiće, one, znate, ono, crtići, pa smo mislili da smo neki superheroji, pa svi mladi, pogotovo dečki, uvijek vole neke ono, moći imat, kao, znaš, ono, imamo neke moći, pa mi smo superheroji, nešto ćemo spasiti u svijetu i ovo i ono. I onda nekad mi kao mladi ili kao ljudi koji gledaju filmove, mislimo da su moći nešto što je dan danas možda, ne znam, Harry Potter, ne? I onda mislimo da je moć sad nešto pretvoriti u nešto i ovo i ono. I sve to izgleda super, ali u stvarnom životu postoji sila koja mijenja stvari u tvojem srcu i kad ti spoznaš nešto i kad vidiš, ili kad si bio u nekim teškim stvarima i kad te Bog oslobodio, onda vidiš šta je vrijedno, šta nije. I onda znaš kad dođe isciljenje tamo gdje je nemoguće da dođe, ili kad znaš
da dođe oslobođenje od dugogodišnjih tlačenja, ili kad znaš da je neko u depresiji bio godinama i odjednom se to makne u trenutku, onda znaš što su prave moći. I zato je kaže da je mnogo toga Isus učinio i nije sve zapisano u knjizi, ali ono što je zapisano radi toga da ti znaš ko je Sin Boži, da povjeruješ u njega. Amen. Jer ako ti znaš ko je on, onda je tvoj život postane drugačiji. Onda se stvari počnu mijenjati. Aleluja. Aleluja. Slava na djeci i na novim generacijama. I super je da je Gospodin nam olakšao stvari do te mjere da nam izgleda prejednostavno da bi bilo istinito. On je u nas stavio svoga duha. I Alan je govorio možda malo težu temu za zrelije danas, ali jedna od stvari kad se multipliciraju tvoji darovi i tvoje sposobnosti je biti dio nečega. Jer postoji plašt nad nečim. Jer postoji vojska koja zajedno funkcionira i stvari onda idu u drugačijoj mjeri. Aleluja. Jer kaže Luka 19.13 i pozvao je svojih 10 slugu, dao im 10 mina i rekao im osvojite dok ne dođem. Osvojite dok ne dođem. Bye bye. Neće ići. Želio bi ostati. Da, ali pometa. Ćao. Da. Ne morate nas snimati, imamo snimke na YouTube-u kasnije, pa prepustite da mogu ljudi kasnije gledati na YouTube-u. Za snimanje, službe. I kaže, pozove svojih 10 slugu, dao im 10 mina i rekao im osvojite dok ne dođem. Ova riječ osvojite znači trgujte, poslujte, osvojite. Znači naš zadatak je da osvojimo, da proširimo. Imamo neke određene talente i dobro je da ih iskoristimo jer onda se multipliciraju stvari. I onda ko ima više dobije još više. I kaže da onda nakon toga nam on da nešto na upravljanje. Mi nešto učinimo i onda nam da nešto na upravljanje. Jer postoji jedan plan, Gospodi, postoji kraljevstvo, to duhovno koje mi ne vidimo uvijek kako bi trebali vidjeti, ali naše oči su otvorene pa rastemo u tome da bi vidjeli sve više i više. I Gospodin nam otkriva to kraljevstvo jer ovaj život nije ograničenje za tebe i mene. Ovaj život je samo jedan dio toga svega, a postoji jedna puno šira slika i veća u kojoj mi možemo onda ukoračiti i možemo se povezati na nešto što je veće od nas. Slava Gospodinu. Je tako? Aleluja. Znači, naš zadatak je da osvojimo. I ta riječ je, rekao sam, znači, trgujte, poslujte, osvojite. Znači, važna je stvar da imamo fokus. I kad imamo fokus, moramo imati fokus na nešto. Znači, treba nam strategija. Je tako? Treba nam strategija kako se krećemo za naš osobni život, za korporativni život, isto tako i u crkvi. I za posao, ako imaš, treba ti strategija. Ako si privatni, poslovni čovjek, treba ti strategija. Strategija je dobra i strategija je također od Gospodina. To je dio apostolske milosti. Gospodin je arhitekt. Aleluja. On je orkestrirao sve ovo. I mi možemo uhvatiti smisao. Koja je prva stvar? Mi nešto lovimo. Mi nešto osvajamo. Šta osvajamo? Šta lovimo? Lovimo ljude. Aleluja. Mi smo ribari ljudi, kaže riječ. I mi moramo znati kako krenuti. Ovo je interaktivna radionica. Malo ćemo onako neke osnovne stvari govoriti. Znači, prva stvar je da znamo ko privlači ljude k sebi. Aleluja. Kaže u Ivan 6.44. Nitko ne može doći k meni ako ga ne privuče otac koji me poslao. I ja ću ga uskrsnuti u posljednji dan. Aleluja. Znači molimo da Gospodin privuče ljude k sebi i da nam pokaže šta čini, da vidimo i da se krećemo na određen način. I naravno da možemo i mi se pokrenuti u određenim stvarima. Ne moramo čekati svaku stvar da nam Gospodin kaže. Jer Gospodin neke stvari već rekao. Što više znamo riječ, imamo širinu i razumijemo stvari. Druga stvar je, zašto ljudi ne vide? Zašto tako dobru vijest? Zašto je nekad tako teško probiti neke stvari? Možda u nekim regijama ili situacijama je još i teže. Zašto je tako teško? Šta mislite? 2 Korinčanima 4.3 kaže. Ako li je pokriveno naše evanđelje, pokriveno je onima koji propadaju. U onima kojima je Bog ovog svijeta zaslijepio nevjerničke umove. Da im ne zasvijetli svjetlo slavnog evanđelja Kristovog koji je slika Božja. Aleluja, molimo da se skine ta sljepoća. Molimo da Bog ovog svijeta nema tu snagu, nego da naš Bog svijetli kroz nas u toj mjeri, da rasvijetli svaku tamu. I da ljudi prime, da osjete, da ih dodirne ta vatra. Kao što je rekao John Wesley, daj mi 100 ljudi koji gore za Boga, koji ne mrze ništa osim grijeha i vole Boga svim srcem. I ja ću svoj svijet. John Wesley je rekao. Probuđenje je bilo, niti darovi nisu bili.
Probuđenje se iz Engleske prenijelo u Ameriku i dogodilo se sve dalje mnoge stvari koje dan danas stoje. Niti čuda se nisu događala, probuđenje je bilo. Zamisli koja je to sila bila. Aleluja. A danas niti darovi ne pomažu. Jer čovjek stavlja sumnje na svaku stvar. Kažemo, to je doba Harry Pottera i onda ljudi misle da su čuda nešto drugo. Matej 9.37. Mislim, doba Isusa, aleluja, prekidam tu riječ. Tada je svojim učenicima rekao, žetva je doista velika, a radnika je malo. Zato molite gospodara žetve da bi poslao radnika u svoju žetvu. I mi trebamo radnike za žetvu. Mi trebamo ljude koji su podignuti, koji su osnaženi, koji su istrenirani da bi mogli nositi stvari. Aleluja. Naš tim je jučer molio za vas koji je bio ovdje i vidjeli ste da se oslobađala sila. Sila se ne oslobađa samo u manifestacijama koje su bile ili ne znam čemu, nego promjene ljudskih srca, proročke riječi su oslobađene sile. Mijenjaju ljudske živote, mijenjaju smjerove, oslobađaju snagu Božju u ljude koje onda transformiraju druge ljude. Aleluja, mi trebamo Božje darove. Mi trebamo njegovog duha, mi ne možemo sami u našem tijelu. Tim naš je istreniran. Već duže vremena funkcioniramo u raznim stvarima, prošli smo mnoge stvari. Svako od njih može samostalno funkcionirati u oslobođenju, u prorokovanju, u iseljenju, u savjetovanju, u mnogim stvarima. Aleluja. Ali treba nas još barem stotinu takvih. Treba nas, barem stotinu nas treba u sljedećih, koliko ćemo? 2 godine. Aleluja. To nije malo, pazi, 100 u 2 godine. To je, Balkan je naš sigurno. Aleluja. Aleluja. Zašto? Koju čiju još pomoć imamo? Alan je spominjao danas dosta tih stvari iz ove prethodne riječi. Imamo pomoć anđela. Mi kad molimo, nama Bog pokaže šta anđele rade u Zadru, prije nego što dođemo. Nama Bog pokaže šta anđele rade, nama proročke riječi dođu ili čak nam i proroci potvrde šta se događa. Kaže nam di će biti progon, šta će biti i čak i od koga će biti progon nekad. Ne znamo uvijek sve, da se ne uplašimo, aleluja. Možda bi odustali već danas da znamo sve što će se dogoditi. Ali Bog nas osnaže njegovom milošću. I to je jedna važna stvar da znaš. Njegova milost ti je jedina koja je potrebna za bilo šta, za bilo koji napredak, za bilo koju multiplikaciju, za bilo koji raz. Ti možeš imati vjeru, ali ako ti nije sezona, ako nisi istreniran, ako nemaš milost proširenu za taj trenutak, teško da će se stvari dogoditi. Aleluja. Hebrejima 1.14 kaže, nisu li ovi anđeli, službujući duhovi, poslani za službu radi onih koji će baštiniti spasenje? Aleluja. Imaš nadnaravnu pomoć u mjeri, kad ti se otvore oči. Meni nekad kad Bog otvori oči, to je fantastično. Ovisno šta vidiš. Ako vidiš dobru stranu, to je fantastično. Kad stoje stotine anđela oko tebe, a ti se krećeš u raznim dimenzijama. To je fantastično. Aleluja. Ali mi moramo postati svjesni da nismo sami. Amen. Da znamo da naša borba nije ni protiv krvi i mesa. Da znamo da sačuvamo naša srca u svim okolnostima i da se postavimo na način da omogućimo sili da kroz nas djeluje. I da Bog ostvaruje svoje planove. Jedan dio je, govorit ćemo i malo kasnije, na koji način se darovi iz nas oslobađaju i tako dalje, tako dalje. Ljudi dođu do nas i mi odgovaramo u početku na njihove potrebe, je tako? Svi imaju neke potrebe. Netko treba iseljenje, netko treba savjet, netko treba nešto, netko treba možda i financije, ali mi ne usmjeravamo ljude na sebe, usmjeravamo ljude na Isusa. Jer jao si ga svakome ako misliš da ću ja svima riješiti njihove probleme. Apsolutno, to je nemoguće. To je nemoguće. I što više ljudi ima, to vidiš da je tvoj kapacitet ograničen. Ali nije ograničen jer je Gospodin taj koji je neograničen. Aleluja. Gospodin je dao nama određenu milost, kao što je Alan govorio, u kojoj mi možemo funkcionirati. Određene metrone utjecaja, određene načine na koje djelujemo i šta možemo mi udjeljivati i oslobađati druge ljude. To je nešto što nije od nas, to je od Gospodina. I to neka ljudi moraju početi prepoznavati. Jer ne mogu prepoznavati. Ali onda se milosti još povezuju. Zajedničke milosti. Onda dođe sila jedna koja se dogodi i koja mijenja naše okolnosti. Aleluja. Ajmo to pogledati. Kaže u Djelima 4.33.
i velikom su snagom apostoli davali svjedočanstvo o uskrsnuću gospodina Krista. Rekao sam vam jučer, apostolsko učenje mora biti izgradnja Krista u tebi. Izgradnja Krista u tebi, učvršćivanje, razgovor o križu i uskrsnuću. To je temelj u kojem ti moraš narast, u kojem tvoj duh se mora učvrstiti. Ne trebamo imati nikakve izvanske, ne znam kakve filozofije. To je temelj. Krist izgrađen u tebi. To je temelj svih temelja. Ako je to postavljeno, sve se ostalo mora posložiti, jer je milost privlačna. Jer on djeluje. Jer ljudi počinu biti privlačeni tebi. Počinu stvari biti privlačene tebi. Ti moraš paziti kako to regulirati. Ali stvari ti neće manjkati. Uvijek kad dođe sezona potrebe onoga što Bog radi, Bog će posložiti svoje. Daće resurse, poslaće ljude, donijeće situacije, sve će posložiti. Sve ovisi o njemu. Ali mi moramo znati. Kaže, velikom su snagom apostoli davali svjedočanstvo u uskrsnuću gospodina Isusa. I velika je milost bila na svima njima. Amen. Mega dinamit, velika snaga, i mega karis, mega milost. Mega milost. Ljudi ne razumiju šta je milost. Ljudi ne razumiju što je milost. Ljudi stvaraju teologije o nečemu što ne razumiju. Jer ako da si nešto primio, onda biš znao što si primio. I znao biš o čemu govoriš. Kaže, velika milost. U 1. Timoteju 1.14 kaže, a milost gospodina našega bila je preobilna zajedno s vjerom i ljubavlju koja je u Kristu Isusu. Znaš koja je riječ preobilna? Hiperpleonasen. Znači, milost ne samo da je velika, nego je i hiper i pleonasen. Preobilno hipervelika. Aleluja. Mi ne razumimo šta je milost. I onda se ljudi koriste raznim terminologijama. Ja razumijem određene teologije i ovo i ono i nešto što je krivo i nešto nije krivo. Ali onda ako mi ne uskladimo sa riječi, onda počnemo iskrivljivati stvari. Jer ja trebam za svaku moju novu sezonu milost. Ja ne trebam više pameti, ja trebam mudrost, ali trebam milost. Trebam milost. Pomazanje imamo svi. Svi imamo pomazanje. Aleluja. Svi imamo Duha Svetoga. Možda neko nema, možda neko došao novi. Možda ćemo moliti za tebe danas. Ako želiš primiti Isusa, njegov duh će doći danas u tebe. Aleluja. Bog sam će te osnažiti večeras. Amen. Ako si prvi puta ovdje. Ali, to pomazanje imamo svi isto, Duh Sveti. Aleluja. Ali razlika u nama je u milosti. U milosti u kojoj se krećemo. U milosti koju smo primili. U milosti ima poziva. Znači, milost kad se poveća, i svakome se može povećati, govorili smo zadnji puta u Zagrebu o načinima povećavanja milosti, kad se milost poveća, onda pomazanje, ili odnosno hod u pomazanju proširuje razine i dimenzije. U nečemu što prije nisi ni znao da možeš hodati, niti nisi mislio kako ćeš to ti možeš napraviti. Jer nekad se previše mi pokušavamo u našem tijelu zauzeti za stvari, a vidimo onda da ne ide i onda shvatimo šta nam treba. Aleluja. I šta još činimo mi za nove ljude? Šta još činimo mi za nove ljude? Šta govorimo? Šta mi još govorimo? 1. Korinčanima 1.21. Jer budući da svojom mudrošću svijet nije upoznao Boga u Božoj mudrosti, svidjelo se Bogu ludošću propovjedanja spasiti one koji vjeruju. Znači, mi propovjedamo evanđelje koje je ludo svijetu. Jer koncepti koji su u kraljestvu nisu isti koji su u svijetu. Jer lakše je misliti da nešto moraš zaraditi nego da nešto moraš primiti. Jer nešto u tebi, to nedostojanstvo koje osjećaš, odnosno koje si možda osjećao ili koje osjećaju nevjernici u sebi, ne misle da uopće zaslužuju. A Bog daje kad ne zaslužuješ ti, nego kad je On zaslužio nešto za tebe. I nekome je teško primiti taj dar. Nekome je teško primiti dar. Jer izgleda predobro da je istinito. Ako ljudi imaju Duha Svetoga, gdje su darovi? Zašto toliko ljudi im novorođeno duha, a ne djeluju u darovima Duha Svetoga? Zašto se darovi ne manifestiraju? Zašto nema sile? Možda ne znaš što su darovi, možda su neki novi. Darovi su, na primjer, mudro govoriš u situacijama koje ne znaš kako biš to uopće razriješio. Ili dođe ti savjet za nadnaravne stvari koje nemaš odgovore. Odjednom ti dođe nadnaravni savjet.
Ili odjednom vidiš sliku, gledaš nekoga i vidiš sliku njegove prošlosti i kažeš mu, on kaže, kako znaš? Ili vidiš sliku njegove budućnosti, to se zove proročka riječ. Ili moliš za osobu i osoba bude iscijeljena. To su darovi. To su Božje milosti. To Bog kroz tebe želi doticati ljude. To nije za tebe. To nije za tebe da biš ti bio neki taj super heroj koji si razmišljao ili da misliš da ti budeš neka super faca. To je radi toga da ljudi vide da je Isus super faca. I da njemu daješ svu čast i slavu i čim više ljudi počne u tome hodat, da čim više ljudi vide njega i daju njemu slavu. Aleluja. Jer to je tvoja i moja zaštita. Zašto toliko ljudi je kršteno Duhom Svetim, a ne djeluju darovima? Mi nećemo danas govoriti pojedinačno o darovima i objašnjavati darove, vjerujem da dosta vas već zna, nego ćemo govoriti o operiranju darovima. Da li je to okej? I zašto nešto koči, zašto možda, želim da se oslobodite svi u tome. Da danas molimo da se svi oslobodimo u darovima. Jer trebamo biti sposobni, trebamo biti osnaženi, trebamo tu milost. Da se pokrenemo, da svatko od vas se pokrene ove dane i uđe u jednu novu razinu, ono, iskorači. Aleluja. 1. Korinčanima 12.1. A o duhovnim darovima, braćo, ne bih htio da ste u neznanju. O duhovnim darovima, o čudesnoj sili Božoj koju nam je Bog podario, po snazi njegove milosti koja djeluje u nama. I to ne samo u nama. Ona djeluje u nama, iz nas dodiruje našu dušu, dolazi u naš um. Govorili smo o tome da mi moramo Božju riječ sprovesti do toga da naš um primi ekspanziju, da znamo kako hodati u duhovnim dimenzijama novim. Mi smo govorili da imamo menadžment našeg uma, ali i našeg srca. I da onda znamo kad se proširi naše razmišljanje, kad taj dar zahvati našu dušu, pa zahvati naš um, pa onda ti izgovoriš jer tvoje tijelo usmjeriš na to. I onda ti duhovni darovi ne utječu samo na tebe i tvoju dušu, nego utječu na nekoga oko tebe. Mi trebamo puno takvih. Mi trebamo svi biti takvi. Mi trebamo biti takvi kad hodamo da svi vide isto pomazanje, da svi vide Isusa. Da kad neko gleda mene, njega, nju, tebe ili bilo koga, da svi već hodamo u tome. Aleluja. Nije li to čudesno? Baš čudesno. Kaže, ima raznovrsnih darova, ali isti duh. I različite su službe, ali isti gospodin. I raznovrsna su djelovanja, ali isti Bog koji radi sve u svima. I sad tu govori o tri vrste darova. Po meni, po mom objašnjavanju. Možda će vam neko drugačije objašnjavati. Kaže, raznovrsni darovi, ali isti duh. Darovi duha. Danas govorim o tim darovima. Jer ima različite službe, ali isti gospodin, to su pozivi iz Petrovske službe, Efežani 4.11, apostoli, proroci, učitelji i tako dalje. I raznovrsna su djelovanja, ali isti Bog, to su darovi oca, koji su darovi djelovanja i služenja u crkvi. Znači, govorit ćemo danas o duhovnim darovima, darovima Duha Svetoga. I kaže, a svakome se daje očitovanje duha na korist, jednom se daje riječ mudrosti, drugom riječ znanja po istom duhu, a drugom je vjera po istom duhu, a trećem u darovi ozdravljenja po istom duhu, činjenje čudesa, prorokovanje, raspoznavanje duhova, vrlo važno. Govorio sam jučer, primjere, gdje molimo i osoba se manifestira drastično, ali ona je slobodna i ona čim ju zazoveš, odmah dođe osoba i svjesna je svega, ali kad ju zaboli neka određena rana iz određene traume, tada se otvori vrata i tada ona otvori duhu mjesto i taj duh dođe. I onda moraš razlikovati. Moraš moliti za isciljenje, moraš moliti za oslobođenje. I onda nakon toga trebaš nadograđivati sa Božjom riječi. Jer ako ne dođe Božja riječ, ako ne dođe istina u tu, ta sloboda neće opstati. Džaba ti tjera duha ako ne nadoknadiš sa nečim, jer pritisak će doći. I učer kad smo to molili za oslobođenje, za isciljenja, mene su napadali duhovi danas. Ali ja kažem, ajte vi malo tamo gdje vam Isus govori u neku jamu ili gdje vam on odredi. Jer nakon djelovanja postoji duhovna pozicija. Sila se oslobađa. Darovi su sila Božja. Nije sila samo bam, sad će svi pasti, nego je sila Božja proročka riječ. Sila Božja isciljenje. Duh se manifestira na razne načine i nakon toga postoji opozicija. Zato je dobro da si istreniran i da si u određenoj zajednici ili pod određenim pokrovom gdje milost stoji od Boga data po viziji, po poravnanju, da onda možeš biti zaštićen. Govorili smo o tome, govorili smo o zaštitama, govorili smo o pokrovima itd. I onda možeš funkcionirati slobodno nekim stvarima. Jer što god se desi, op,
Evo, danas je naš tim molitve. Mi smo ujutro malo se šetali, kupali, bili na kavi, krstili, svašta nešto. Oni su molili. Oni su molili 2-3 sata. Ko je još molio? Niko ne mora od nas moliti. Naš tim molitve moli ujutro. Aleluja. Imamo taj blagoslov. I svi ste molili, aleluja, pa svi ste vi ti molitve isto, aleluja. Zastupnici, molitelji, aleluja. Slava Gospodinu. Moramo i mi moliti sami, aleluja. Naravno da moramo moliti sami, ne možemo izbjeći molitvu. Moramo imati taj odnos sa njime, naše srce mora biti uštimljeno. Ali imamo zastupnike koji su, koji njihova želja ih vuče u tome svemu da možemo biti zaštićeni dodatno, čak i kada mi ne stignemo moliti. To je blagoslov tijela, to je snaga tijela. To je snaga tijela. Da jedinstvo nastane u istoj misli, u zajedničkoj viziji i da onda se probijaju stvari okolnosti koje inače ne biš mogu nadvladati. Ali on je govorio, kad jedan izađe iz vojske, đavo koji je predređen za vojsku će pojedinca itekako natući, ako se već sa vojskom može boriti. Principaliteti su različiti. Različiti. Mi kad hodamo u raznim stvarima, znamo, u početku smo molili za oslobođenja, đavo nas je napao drugi dan, jadni mi, ajojoj. A sad otvaramo crkve u gradovima i već je to zanemarivo. Razumijete? Znači, postoje razine milosti koje Bog oslobodi kada si ti spreman, kada naučiš hodati sa njime. I kada znaš određene stvari i mudrošću gledaš ne kroz sebe, jer po sebi ne možeš uspjeti. Aleluja. I zato nam Bog daje informacije prije nego što dogodi. Zato nas pripremi kad nešto se treba dogoditi ili kad se nešto treba napraviti. Aleluja. I onda ako slijediš ono što on govori, sve ide super. Ti ne moraš čekat neko posebno pomazanje da dođe. Ti ne moraš čekat, čak ako imaš Duha Svetoga, ovako da to objasnim, ako imaš Duha Svetoga, ti ne moraš čekat da dar te odjednom povede. Ti možeš pokrenuti dar. Ti možeš pokrenuti dar. Da li to znaš? Čeznimo za proročkim, kaže apostol Pavao, pritisnimo prema vizijama, idemo sagledat stvari u duhu, ali možeš i u drugim stvarima se kretati. I ti možeš stisnuti za darove, možeš ih gurnuti, možeš ih pritisnuti. Zašto to možeš? Šta misliš? Da li to biblijski ili nebiblijski? Ok, imaš darove u Duhu Svetome, a da li ti možeš pritisnuti darove da ti poguraš to? Možeš koristiti. Ali, početi koristiti. Ja sad hoću koristiti dar, bez da mi Bog rekao, da li mogu sad koristiti dar, na primjer? Možeš. Aleluja, zašto možeš? Zato što svoj svet to želi. Zato što već znaš Božu volju, jer Bog kaže, moli za isceljenja. Moli za oslobođenja. Uništavi životska djela na dnevnoj bazi. Je tako? Aleluja. Znači, Bog već kaže, čini ljudi učenicima, nek se duše spašavaju. Već ti možeš doći i pitat nekoga da moliš. Ne trebaš imati posebnu dozvolu. Već znamo Božju volju. Već imamo riječ u nama. Znači, možeš. Aleluja. Znači, ne možeš, recimo, kod prorokovanja, to je malo delikatnije. Znači, ne možeš zakoračiti više od onoga koje ti je dozvoljeno, jer ćeš ući u vračarstvo. Znači, na primjer, dođe neko, obično ljudi dođu, kad ću ja imat muža, kad ću ja imat ženu, aleluja, i ko je moj muž i ko je moja žena, je tako. I to su ozbiljne stvari. Znači, onda ljudi dođu sa određenim smislom, a vidi, ja molim, a Bog mi kaže, treba unutarnje isiljenje, treba ovo, i Bog kaže nešto drugo. Ali osoba kaže, ne, ali ja hoću to znat. A vidi, ako ti Bog to ne govori, onda ti pritišćeš i onda će ti neka druga strana početi govoriti. Mi moramo paziti da Bog kaže. Imamo primjer, nekada će Bog reći, evo tu je Ivan, došao je sin od Ivana kod Ane i rekao, je li ovo moja žena sad s kojom se druži? Ana rekla, nije ovo, nego je sljedeća. Mislim, ovo, to je odvažnost, aleluja, ali tako je bilo, aleluja, to je u vrlo brzom razdoblju. I sad se ženi Ivan, slava Gospodinu, aleluja, u ovoj godini. Amen. Znači, nekad Bog i pokaže, ali mi ne možemo pritisnuti to, nego moramo čuti šta on hoće reći osobi. Jer osoba bi htjela, kako ja, mislim, Bog je toliko dobar da ja vidim da Bog stvarno ono, da, ono što treba uvijek. Aleluja. Neka su ljudi navikli, možda idu previše kod vračara i onda očekuju stvari na drugačiji način. Aleluja. Ali Bog je dobar. Bog je dobar. Aleluja. Neke stvari Bog neće nikad reći. On očekuje tebe da se pokreneš u tome.
Šta će ti to govori? Da se ti pokreneš u stvari koje već znaš. Moliš, iseljuješ. Ako se ne krećeš, neka će ljudi reći, vidi, uvijek je to problem, drugim ljudima će biti problem. Ako se ne krećeš, ne valjaš. Znači, mi nikoga ne sudimo. Ako se ne krećeš, nije ti još vrijeme, nisi još... Ne krećeš se ti da te ja moram strašiti. Ti se krećeš jer te Bog pogurava, te mogu ohrabrivati u tome. Ako se ne krećeš, ne valjaš. Ako se krećeš, previše si odvažan, previše si ponosan. Uvijek će nekome nešto smetati. Ako slušaš da drugi ljudi misle, teško ćeš se pokrenuti i mnogo puta ćeš se više zaustaviti nego što ćeš se kretati. Je tako? Amen. I ljudi će govoriti. Ljudi će uvijek govoriti. Ljudi će izmišljati, ljudi će i lagati, ali ti moraš uvijek slušati što Gospodin govori. I paziti na određene stvari. Jer ovaj dan savjet. Novac, moć i seksualnost. Ako paziš na te tri stvari, Bog će se pobrinuti za tvoju reputaciju. Zašto se darovi još ne koriste? Šta te koči da se krećeš, a imaš Duha Svetoga? Prije smo rekli, Bog je podijelio talente i rekao je, osvoji dok se ja ne vratim. I dao jednome, koga bi dao? Dva, pet i jedan. I kaže, ovaj sa dva je umnožio na dva, ovaj sa pet je umnožio na pet. I ovaj je zakopao. A zašto je zakopao? Zašto je on zakopao? Pa nije to. Ajmo vidjeti stih. Kaže on, gospodaru, znao sam da si ti tvrd čovjek, žanješ gdje nisi sijao i sakupljaš gdje nisi valjao. I kaže, pa sam se uplašio. Ono što želi ljude zaustaviti je strah. A strah znamo da je duh. Strah znamo da je duh. A šta je suprotno strahu? Šta je točno suprotno strahu? Amen. Ljubav. Jer kaže, da savršena ljubav izgoni svaki strah. Znači, jedan od načina za kretanje u darovima je da ljubav izgoni strahove koje te koče. Aleluja. I ljubav je usko povezana sa darovima. Usko pogledat ćemo danas neke stihove. Znači, darove koči strah. Šta će neko reći? Da li sam dovoljno dobar? Ili, molio sam pa mi nije uspjelo. Rekao sam jučer, čovjek, jedan poznati evangelizator, je 900, za 900 ljudi je molio. Nijedan nije bio iseljen. Pa zamisli, koliko je on bio uporan? Koliko je bio uporan? Znači 900 ljudi. On je napravio plan da će za toliko ljudi moliti na tjedan. I niko nije bio iseljen. I nakon toga, kad je probio, kad se otvorilo, stvari su se počele slagati. Šta će ljudi misliti? Aleluja. Trebaš izaći iz komfortne zone. Trebaš izaći iz stvari koje su ti ugodne. Jer želiš tamo gdje nema pritiska, gdje nema određenih stvari, ali ti moraš pritisnuti kroz taj pritisak često. Ti se moraš pokrenuti. I trebaš imati tu ljubav koja izgoni svaki strah. Ljudi trebaju znati prvo da su sigurni. Jer pazi, i vjera kaže riječ da se kreće iz ljubavi. I vjera se pokreće iz ljubavi. Postoji nekad opozicija i proboj nekad nije lak. Pogotovo postoje sredine koje su tvrde. Nekad, ne samo da nema očekivanja, jer očekivanja će iz tebe povući stvari. Mi znamo nekad kad ljudi očekuju, kad stvari izviru iz nas. Ali nekad, ne samo da nema očekivanja, nego ima i suprotno očekivanje. Gdje neko stoji i kaže, nećeš uspjeti, šta ti glumiš? Ma kakve darovi, razumiješ? Ima ljudi koji imaju suprotno očekivanja, imaš takve sredine. Pa kako ćeš tada onda? Evo imamo primjer, jučer smo govorili o Danine sestre. Ona je bila iscijeljena 18 cm, tumor je nesto sa slika, nalaza i svega. Nakon toga su iz njenih religioznih sredine ili obitelji, ma nemoguće, ma daj, evo ti sveta vodica ju šalju, trebaš ovo, trebaš ono, iscijeljena si ženu, čovječe na mene zove, što da radim? Pa iscijeljena si, pet analiza radila nakon toga. I straha, jer su ljudi naturali strah, jer nisu mogli vjerovati da je nestao tumor do 18 cm. To ti sredina radi. Sredina ti radi. Imaš atmosfere. U nekim dijelovima Amerike je atmosfera otvorena, jer svi vjeruju, većina njih. Kod nas je drugačija sredina, moramo razumjeti.
da postoje određeni principaliteti, kad smo molili na Zadru, govorio sam jučer, iskrivena proročka slika. Određeni kultovi koji operiraju i koji čine da ta atmosfera stoji ovdje. I to neko mora slomiti. Aleluja. I mi smo došli iz tog razloga također. Da počne teći ta ljubav, ti darovi, da ljudi počnu osjećati, doticati, da se počne okupljati obitelj Božja koja stoji i zauzima duhovnu atmosferu u ovom gradu. Ne samo u ovom gradu, nego nad državom. I ne samo nad državom, nego nad regijom. I tako dalje, i tako dalje. Aleluja. Savršena ljubav istjeruje strah. Da li znamo kako ta ljubav izgleda? Koji je plod duha u Galađanima? Ljubav, mir, radost, strpljenje, samokontrola, krotkost, blagost. Koliko je to plodova? Samo jedan. To je plod ljubavi. A to su načini na koji se ta ljubav opisuje. Izražaj te ljubavi. I ta ljubav u nama treba prvo biti. Kako ćeš doći do te ljubavi? Da li tražiš, da li žudiš, da li želiš da ta ljubav dođe do tebe? A već je u nama. Aleluja. Aleluja. Ljubav je već u nama. Ako imaš Duha Svetoga, ti si ispunjen ljubavlju. Ljubav je temelj za sve darove. Prvo Korinčanima, pazi ovo, 14.1. Težite za ljubavlju, u istom stihu, težite za ljubavlju i čeznite za duhovnim darovima. Znači, prvo težite za ljubavlju. Progonite ljubav. Progonite tu ljubav. Prvo to mora biti. Prvo to se mora osloboditi. Prvo, Bože, kako ti vidiš svih? Nekako ja vidim. Kako? Prvo to. I onda će se stvari u čežnji za darovima početi oslobađati. Ne možeš mrziti prorokovati. Jer ćeš prorokovati gluposti. Ne možeš ne voljeti osobu i moliti za njeno dobro. I zato nas Bog isteže iz njegove riječi u naše razmišljanje, da naš um se proširi. Moli za neprijatelje. Pa šta, još to mi treba? Da. I vidit ćeš po putu da je to dobro. Aleluja. I kaže, a još više da bi prorokovali. Zato je prvo važno tvoje oslobođenje, emocionalno isciljenje. Govorili smo i govorimo već neko vrijeme. I bio nam je Ravi, pa je bilo ono 3 tjedna, ono, juhu, jer su izlazile stvari iz ljudi vani. Jer on može prorokovati svima, ali on radi na tome da ljudi budu prvo emocionalno iscijeljeni od njihovih situacija, da bi onda mogli čuti. Jer ako je tvoj um obnovljen, onda čuješ Kristov um. Ali ako imaš filtere koje ni sam ne znaš, i reću ti da i ja imam, i svaki put kad dođe pritisak, ti se moraš početi preispitivati sebe, jer još postoji nijansa koju Bog želi izvući. I to nije ono, se griješi bludno ili uzimaj drogu, nego su male nijanse. Zašto reagiram na ovaj način? Šta mi se desilo u životu? Da li to duhovno, da li to tjelesno? Jer što više rasteš, i pogotovo ako služiš ljudima, bit ćeš na većem izazovu. I pozvani smo svi da služimo ljudima. Aleluja. I kako ćemo zahvatiti ovaj sve što treba? Zato je važno tvoje emocionalno isciljenje. I rećeš, ja sam isciljen, ali možda nisi isciljen od određenih trigera. Bog želi isciljiti tvoje trigere. Bog želi isciljiti tvoja neispunjena očekivanja. Bog želi isciliti tvoje strahove od uspjeha čak. Jer si možda nije uspjelo više puta nešto. Bog želi isciliti tvoje strahove gdje si bio ili bila toliko izgubljen gdje nisi znala šta ćeš sa sobom. Bog želi to isciliti, da to iz sjećanja se makne. Da možeš biti potpuno slobodan i slobodna. Da možeš onda znat ko je Bog. Da možeš imati tu ljubav njegovu koju on iznio u tebe. I da onda možeš čuti njegov um. Da možeš čuti njegov um, bez filtera. Aleluja. I postoji proces u tome. I taj proces je super. Aleluja. Nekad nam se nije sviđao, sad nam je postoje sve ljepši i ljepši. Aleluja. Ne želimo ga često, ali svako toliko ga i mi izazovemo. Aleluja. Ne možeš operirati duhovnim darovima ako nemaš ljubav. Ljubav je u Bibliji, ima 8 riječi za ljubav. Nije samo jedna riječ kod nas. I evo neke riječi već znate, vi vjerujem. Ima agape, koja je Božja ljubav. Ima fileo, koja je bratska ljubav. Ima eros, koja je ljubav između muža i žene. Ima storge, koja je ljubav u obitelji. Ima još
Četiri ima ona pragma, pragmatična ljubav, filauta, ljubav za kao tipo neko samopouzdanje, ljubav prema sebi, i manija, neka obsesivna ljubav, i tako ima osam riječi, ali četiri su važne za nas. I nekad neke stvari se razvijaju da bi bili još snažni. Kaže, Rimljanima 5.5, a nada ne postiđuje jer je ljubav Božja razlivena u našim srcima po Duhu Svetom koji nam je darovan. Jer smo bili jako dobri. Aleluja. Darovan. Dar ti nije po zaslugama, moramo razumjeti. Dar nije po zaslugama, dar ti je dar. Kaže, opravdani, dakle, vjerom, stih prije toga, prvi, to je za mene teologija Novog Saveza, prvi stih, opravdani, dakle, vjerom, imamo mir s Bogom, gospodinu našem, Isu Kristu. Opravdan si, pa zbog toga imaš mir sa Ocem. Jer da nisi opravdan, bježe biš od Boga u otom potom. Ne, pošto potom. Drugi stih. Po kojem imamo pristup vjerom u ovu milost u kojoj stojimo i radimo se u nadi slave Bože. Stojimo čvrsto u toj milosti. Apostol Pavlo kaže, okoristi se s tom milošću. Pa stojimo u težini nekoj, pritisci dolaze, pa imam milost. Imam milost. Ne moram biti u strahu, ne moram se bojati ničega. Imam zaštitu nad sobom. Imam plašt, imam anđele, imam Oca na nebu. Koji mi izlio u mene svoga duha. Punog ljubavi. Aleluja. I kaže, stojimo i radimo se u nadi slave Bože. I ne samo to, nego se hvalimo i nevoljama. Jer se hvalio nekad nevoljama. Znajući da nevolja stvara strpljivost, a strpljivost prokušenost, a prokušenost nadu. I sad nakon toga ide ono, izlivena je ljubav. Jer nevolje nas čine da još više volimo. Ti se desilo nekad? Da. Moja žena moli više mene sada nego nekad. Aleluja. Što smo više nevolja prošli, još više me ona sada voli. Nekad me volila ona samo fizička, sad vidiš, sad sve ga ima. Agape, fileo. Aleluja. 1 Ivanova 3.1 kaže, gledajte kakvu nam je ljubav Otac darovao, da se zovemo sinovima Božijim. Ovo govori o opravdanju. Kad smo mi sinovi Božji, to znači da nas je opravdao. Govorili smo jučer, Isus je istinski Bog. A mi smo istinski sinovi. Mi nismo, jesmo, nismo sinovi. Zbog toga nas svijet ne prepoznaje jer njega nije upoznao. Ljubljeni, kada smo sinovi Božji, još se nije pokazalo što ćemo biti. A znamo, kad se on pojavi, bit ćemo njemu slični. Jer ćemo ga vidjeti kao što jest. Jer ćemo ga vidjeti u proslavljenom tijelu. I vidjet ćemo ga kao što on jest i rećemo, pa mi smo koji ti, Isuse. A zašto nisam to prije znao dok sam bio u tijelu? Da se dalje se vratim, da mogu ispuniti više stvari. Da se mogu činiti stvari koje si ti radio još i više. Sad tek razumijem šta si govorio. Kako smo bili blesavi. I onda ćemo možda plakati zbog stvari koje smo propustili. Ali tada ćemo vidjeti da smo kao i on u ovome tijelu. 1 Ivanova 4.17 kaže, u ovom se ljubav među nama usavršuje. Da bismo imali hrabrost, pazi, zbog čega se ljubav usavršuje u nama? Da bismo imali hrabrost na dan suda, jer kakav je on, takvi smo i mi u ovome svijetu. Da ne misliš da ćemo biti takvi kad ćemo doći tamo. Kaže, kakav je on, takvi smo mi sada, zbog čega? Da se ljubav usavrše, da imamo hrabrost na dan suda. To znači da mi nismo nesigurni. Mi imamo identitet radi ljubavi. Kaže, ja ne trebam ničije priznanje, ne dira me ničije odbacivanje. Naravno da je ljepše kad su ti ljudi ono, u naklonosti nego kad nisu. Ali to te ne treba diva. Ljubav Bože je izlivena u mom srcu. Ja ne trebam stvari izvana da budem ispunjen. Bog me je ispunio sa njime. Ja ću činiti, raditi ono što on govori, unatoč opozicijama, unatoč đavlima, jer sam potpuno u njemu. I ti si potpuno i potpuno u njemu. Istinski sin, istinska kćerka. Moramo razumjeti da smo sinovi kako bi razumjeli ljubav. Jer kad ćemo ga vidjeti u slavi, onda ćemo vidjeti da smo takvi kakav je on. Kad razumiješ ljubav, pazi ovo, da si vječno spašen, kad razumiješ da si vječno siguran i sigurna, ti možeš tom ljubavi voljeti druge i oslobađati darove. I hodati u jednoj novoj razini. Jer ljubav se u tebi učvršćuje za dan suda. Jer ako ti sad imaš nesigurnost, šta to znači ako imaš nesigurnost? Šta imaš onda? Nesigurnost? Strah. Aleluja. Onda imaš strah. Kako ćeš imati sigurnost na dan suda ako nemaš sada? Ljubav se učvršuje da ti vidiš ono što imaš. Da vidiš
kakav je on, takav si ti sada ovdje. Da tvoje pokajanje bude razumijevanja onoga koji jesi i onoga ko on jeste. To je tvoje pokajanje, tvoje promjena uma. Aleluja. Od kojeg grijeha te Isus još nije pročistio? Koje grijeha te još nije pročistio? Svega. Aleluja. Svega je, da. Koje je sad tvoje pokajanje nakon toga? Promjena uma, na šta? Da vidiš kakav je on i da vidiš kakav si ti i da počneš tako hodati. I da ta ljubav se usavršuje. I da onda počneš voljeti druge. I da onda ti darovi počnu dodirivati. I malo ćeš se uprljati negdje. Pročisti se, okupaj se u njegovoj riječi. Trči kod njega nazad. Aleluja. Ako nisi siguran da si spašen, kako možeš, kako može ne biti strah u tebi? Kako može biti strah u tebi? Aleluja. Ljubav nadvladava strah. Ako još nisi siguran, ako ne vidiš da si sin, ljubav nadvladava strah. Trebaš upoznat ljubav. Jer kad upoznaš ljubav, onda ju možeš da drugima. Kad upoznaš milost, onda ju možeš oslobađati drugima i govoriti o njoj. Tek kada znaš da si sin, možeš biti fokusiran na ostale stvari. Jer ja se neću zamarati sa tim pitanjima i s tim stvarima. Ima posla u Kraljevstvu Božjem. Ima posla na njivi. Aleluja. Neko treba raditi. Hoćemo razmišljati o tome zašto možemo raditi ili ne možemo raditi. Vidi, i ako nisi savršen, možeš hodati u darovima. Si znao to? Da li ste vidjeli možda neke ljude, pa čak i neke super propovjednike pod navodnicima ili velike, pa da hode u darovima, a njihovi životi nisu savršeni. Ste vidjeli to? Da. Kad si sin, možeš biti fokusiran na ostale stvari. Da li sam dovoljno dobar Bogu? To isto koči darove. Nekad sam hodao u darovima i sad više ne djeluju. Više se stvari ne događaju. Šta se dogodilo? Vratio si se u zakon. I zašto si iz milosti? Pazi, ja ne govorim o preispitivanju svoga srca. Ja se preispitujem redovito. Ne govorim o preispitivanju srca. Mi se moramo preispitati da bi se uštimali. Molimo da bi se posložili sa duhom. U tijelu smo, da smo prokušani i od tijela. Da i tijelo utječe na nas, da vidimo kako stvari idu. Znači, Bog je to odredio. Njegovu širinu riječi je dao. Ljudi gledaju riječ i onda vide nešto, ali ne vide širinu. Jer Isus se očitovao, dao je određenu mjeru milosti određenim pozivima da bi oni tu milost oslobađali druge ljude i da bi zajedničke milosti to tijelo poravnavale sa njegovom vizijom da bi onda ljudi dobili veće iskustvo Krista. Jer kao što je rekao Alan, dok ima 100 ljudi koji imaju istu misao koji se zajedno kreću, ne oslobađa se ista sila kao kad se kreće jedna osoba. I mi to ne možemo proizvesti, ali mi to možemo itekako osjetiti i vidjeti i primijetiti. Kada Bog radi neke stvari. Kad se sve zatrese, kada stane zajedno 10 ljudi i počne moliti, to je totalna promjena. Samo gledaj kako anđeli slažu stvari. Aleluja. I nemaš brige. Ode 10, doći 100. Amen. Toto bolje da ne odu, jer da ne dođe prebrzo toliko ljudi. Aleluja. 17. U ovom se ljubav među nama usavrše, da bismo imali hrabrost na dan suda. Jer kakav je on, takvi smo i mi u ovom svijetu. Radi toga se ljubav usavršuje. Da imaš hrabrost, da se ne plašiš. Da znaš tko si, da si otkupljen. Otkupljenje ti daje mir, da imaš mir sa Ocem. I samo onaj koji je opravdan može biti odvažan. Kaže riječ u Izrekama, odvažan kao lav. Odvažan kao lav. Ako ti nemaš mir sa Ocem, kako ćeš biti odvažan i kretati se u Božjim stvarima? Progoni će doći. Doći će. Aleluja. Radujemo se progonima. Aleluja. Nekad nam Bog unaprijed kaže. Kaže nam točne osobe koje će nas progoniti. Točne osobe. Unaprijed nam je rekao stvari koje će se dogoditi 2 godine. Ne sa svaki detalj. Aleluja. Ali rekao nam je mnoge detalje, mnoge stvari. Mi ljubimo njega jer je on najprije ljubio nas, 19. stih.
Kaže li tko, ljubim Boga, a mrzi brata svoga, lažljivac je. Jer tko ne ljubi brata svojega kojega vidi, kako može ljubiti Boga kojega ne vidi? I ovu zapovijed imamo od njega. Tko ljubi Boga, neka ljubi i brata svojega. Aleluja. Ako nemaš jedinstvo, ljubav sa braćom oko sebe, niti možeš napredovat, niti svijet može vidjeti Krista, a niti ti ne možeš vidjeti njegovu širinu. Je to ono što nam se otkriva po slaganju i po poravnanju. Jer izaziva naše srce, izaziva naš um da se proširi. Svi mi se moramo proširiti da bi mogli više. Svako od nas se proširuje. Možda imaš neke u životu neke strahove, neke stvari koje te koče i ograničavaju. Tvoj um, Gospodin želi proširiti tvoje srce i tvoj um. Da to nadvladaš. Da zakoračiš u drugu neku razinu, u drugu sezonu. Stara sezona je otišla, nema više stare sezone. Na svoj trojici vam govorim. Aleluja. Mi koji imamo, ja ne govorim da je to za svih. Ja govorim onima koji imaju Krista. Onima koji imaju Krista. Da se razumijemo. Jer nismo spašeni ako nismo primili Krista. Jer ima i takvih učenja. Aleluja. Ja ne govorim o tome. Ne govorim o tome. Da ne spadne tako. Oni koji nemaju Krista imaju se itekako će ga bojati na dan suda. Ali postoji radosna vijest. Aleluja. Koja je uvijek dostupna. Mi smo zapečaćeni. Pazi, kaže riječ. Zapečaćeni. Imamo polog. Koji je Duh Sveti. Je to nekome malo. Polog. Zapečaćenost na mom duhu je od Duha Svetog. Polog je Duh Sveti. Bog je dao njegov polog. Zapečatio. Da će moje tijelo biti proslavljeno. Da ću ga gledat kakav je on jeste. I tek onda ću vidjeti da smo bili isti. Ja ne govorim da sam Bog. Da sam isti kao Bog. Ali sam isti kao On kad je bio u tijelu, da sam mogao činiti stvari puno više, govorim unazad, ima još vremena, aleluja. Pokajanje je promjena uma, a ne oproštenje. Moramo to razumjeti. To nam Isus već dao, oprostio je grijehe svijeta, nije oprostio tvoje grijehe, nije oprostio grijehe kršćana. Oprostio je grijehe svijeta. Zato se neki ljudi bune oko toga, gube u stvari. Vjeruješ li to? Ti trebaš vjerovati da si to primio. Trebaš znat ko je Isus. Ko je Krist. Da je On tvoj gospodin u tom životu. Da On gospodari tvojim životom. Aleluja. Pokajali su se da bi primili njega, ne, i onda nas on mijenja sad. Oni su snažni. Mi se poravnavamo s njime. Mnogi kršćani su pred osudom. Mnogi kršćani su pod osudom. I ako se trudiš ne biti pod osudom, kad osuda dođe, ona stoji kao težina. Može biti duh. Jer đavo voli osuđivati. Može biti duh. Nekad ljudi govore drugima o osudu. Još su bebe možda. Dolazi nam jedna obitelj i jedan dio te obitelji nije htio više da dolazi kod nas jer mi nismo imali ispovijed kao. Ne? Mislim, možeš se kod nas ispovijedati, ali u njihovom razmišljanju je bilo da ja dođem se ispovijedat, pa da opet radim iste stvari drugi tjedan, da mi olakšamo savjest znaš, ono, njima, pa da onda opet rade taj tjedan iste stvari, pa da onda opet dođu na ispovijed. I mi nismo to imali i oni nisu htjeli dolaziti. Ja ne govorim o tome. Bog će te itekako promijeniti. Ljudi se itekako kod nas mijenjaju. Imaju ono procese. Ono. Svi ulazimo u procese. Aleluja. I dolazimo onda do novih odluka, do novih rješenja, do novih pitanja. Jer to nije filozofska stvar koju se mi dogovorimo. To te Duh Sveti te pogodi. Duh Sveti te osvjedoči. Duh Sveti te osnaži. Ako ti želiš Isusa više od svega, to ide naprijed. Aleluja. To ide naprijed. Trebamo promjenu uma da vidimo kakav je Isus. Neki ljudi nemaju mira i pokušavaju neprestano odraditi, odnosno zaraditi nešto što im je već darovano. I zato se vrte u krivi krug. Zato se vrte u krug. Ako si primio Duha Svetoga, to je dar kojeg trebaš. To je pomazanje. Ti imaš pomazanje Božje. Aleluja. Ako nemaš, molit ćemo danas za tebe. Ali već te ovdje Bog dodijeli.
iako ne razumiš, a u njemu su svi darovi. Strah od neuspjeha. Šta ako molim, a ne dogodi se? To koče ljude također. Aleluja. Ti moliš u vjeri. Može se duhu stvar dogodila, a još se nije manifestirala u stvarnosti. Trebaš imati pravu doktrinu. Kad hodaš sa Bogom, sve se mijenja u tvome srcu. Sve se mijenja u tvome srcu. Govorili smo o dimenzijama, govorili smo o promjenama razmišljanja. Nekad kad imaš dovoljno temelja, promijeni se dimenzija i odjednom uđeš sa lakoćom u neko novo razmišljanje. Ko da se skine sa tebe jedan veo, ko da se skinu neki određeni tereti. Nekad je to dio odluka. Mnogi ljudi kad donesu neke odluke, od njih se skinu tereti automatski. Doći novi izazovi možda, ali neke stare stvari se više ne vraćaju. Aleluja. Mi moramo znati kako Gospodin djeluje. Kad nadvladaš određeni kapacitet, onda možeš ići dalje. Ali sve to po milosti, milost omogućuje. Vjeran si u malim stvarima, Bog ti daje veće. Bog me pritisnuo puno puta da bi zašlo iz mene sve što ne treba još. I pritisnuo me također da proširim svoje razmišljenje, da proširim svoje srce. Nije svaki pritisak od neprijatelja. Nekad Bog nešto pritisne da izađe van ono pravo i ono loše, isto. Aleluja. Da proširimo razmišljanja, da proširimo svoje kapacitete. Zakon osnažuje grijeh, sloboda duha osnažuje tebe. Nekad si non stop moram misliti o zakonu, dano noćno. Stalno mora biti na tvojim ustima. Da li to radiš i danas? Možda neko radi, ali možda si naučio 613 pravila na pamet, pa onda ih vrtiš cijeli dan u sebi. Ili možda možeš moliti u jezicima cijeli dan. Možeš moliti u jezicima cijeli dan. Onda duh posreduje na tvojim slabostima. Jer duh ti mora biti na usnama cijeli dan. Duh mora biti raspiren čitavo vrijeme. Sa njime moraš biti poravna cijelo vrijeme. I riječ koja je u tebi, kapacitet koji je Bog stavio, će početi izlaziti van. Kad ljudi hodaju u darovima, stvari se događaju. Osuda i krivnja je također strah. Mrtva djela ti još mogu biti u savjesti. Moraju izaći van. Krv Kristova te je očistila od zle misli. Možda danas trebaš samo kap te krvi da ti očisti tvoje, te neke zle misli. Ne, nisu tvoje. Te misli koje su ostale u tvom umu. U darovima se možemo kretati da pritisnemo. Pritisnemo kroz sve ove stvari koje nas koče. Strahove, nesigurnosti, očekivanja ili neočekivanja, od pozicije, kroz bilo šta. Ali ljubav treba biti tako prva stvar koju mi progonimo da bi mogli onda zakoračiti i čeznuti za tim darovima. Aleluja. Ja ti ne dajem dozvolu za grijeh. Nemoj to nikad pomisliti da sam ja to rekao. Jer neko to može tako isčitati. To ti zakon daje. Ja ti dajem dozvolu da živiš novim životom. I to je ono što ti Isus dao. Dao ti novi život. Radosna vijest je donešena po Kristu. Vječni život. Božja priroda. Božja priroda je došla u tebe. Jako puno je propovjednika zakona, ali ljubav otvara darove. Ljubav otvara darove. Očekivanje je također važno s druge strane. Naravno da je važno da i drugi ljudi očekuju. To je isto jedan put, vidjeli smo. Nije Isus je isto bio limitiran. A kako to možeš reći? Bio limitiran tuđom nevjerom. Je tako? Bio limitiran tuđom nevjerom. Ako molimo i ako se stvar ne dogodi, koga ćemo kriviti? Koga ćemo kriviti? Nećemo valjda mi biti krivi. Neko mora biti kriv. Mi smo savršeni. Kakav je Isus, takvi smo mi na ovome svijetu. Mi ne možemo pogriješiti. Sigurno je kriv onaj za koga molimo, je tako? Aleluja. To nikad ne smijemo reći.
to nikad ne smemo, osobu smanjivati njenu vjeru, nego moramo podizati vjeru osobe. Moramo ohrabrivati, moramo osnaživati. Ako trebaš preuzeti krivnju, preuzmi ti rađe krivnju. Bože, možda ja nisam nešto dobro napravio. Možda moja vjera nije bila dovoljna. Ima puno stvari koje mi u početku ne znamo. Vidi, ti možeš tjerati đavle. Ako imaš Božjeg duha, ti možeš tjerati đavle. Zato ti ne treba dar, zato ti treba vjera. Kaže, vjernici će tjerati đavle. Ali postoji toliko stvari u tome svemu koje ti omogućuje kasnije neke druge stvari. Jer kao vjernik novi, ako ćeš tjerati principaliteta koji je nad vojskom ili regijom, natučit će te. Znači, moraš znati određene stvari oko svega toga da biš išao dublje. Aleluja. Ali možeš krenuti. Bog će te voditi po putu. Bog zna. Bog je orkestrirao tvoj život. Bog je zapisao već stvari u knjigu tvog života. Već stvari postoje. On će te voditi po sezonama, po situacijama, po treningu. Sve moraš proći što trebaš proći. Ako si dobro poravnao sa njime. I ako si pogriješio, Bog će to isto okrenuti. Aleluja. Ako se poravnaš sa njime. Jer sve ide na dobro za one koji ga ljube i žive sa njegovom svrhom. Aleluja. Neki možda misle ili mislite, pa ja nemam dar. Ja nemam dar. Ok, imam Duha Svetoga, ali nije mi aktivirano. Nemam dar za iseljenje, nemam dar za ne znam šta. Ali vidi, može Duh Sveti djelovati kroz tebe. Po vjeri može On djelovati, iseljivati. Može On prorokovati. Već sam rekao jučer, da sad napravimo proročku radionicu, svi prorokovali. Svi prorokovali. Svi imaju želju iseljivati ili tjerati demone, možda ne svi, ajde, u početku su ljudi neki uplaše, ali poslije kad skuže autoritet, možda bi ljudi htjeli sve te stvari. Zato ti ne treba dar. To imaš po vjeri, to svi vi možete. Pogotovo demone u svom životu, koji dolaze tlačiti tebe i tvoju obitelj. Počni od tamo tjerati. Ne znaš koji je demon. Adresiraj ga po stvarima koje radi. Koje depresija je depresija, koje strah je strah. Počni adresirati stvari. Govorili smo jučer o iseljenju. Izgovaraj stvari. Zapovijedaj stvari da se maknu. Počni to raditi. Daj da tražim moju prijateljicu za kavu da se žalim danas. Onda drugi dan opet se žalim za istu stvar. Pa žaljenje makni se u Isusovo ime od mene. Slavimo Isusa, a ne duha žaljenja. Nemoj mi dolaziti se žaliti 15 puta. Pa neću slaviti tog duha. Ajmo slaviti Isusa zajedno. I stjerati tog duha. Razumijete? Pokušavam ti pojednostaviti stvari. Da se krećeš. 2 Korinčanima 5:15 kaže, a On je umro za sve, da oni koji žive ne bi više živjeli sami sebi, nego onome koji za njih umro i uskrsnuo. Zato sada ne poznajemo nikoga po tijelu. Pazi ovo sad. Pa šta sad hoće reći? Mi ne gledamo više ljude po tijelu. Ako li smo i poznavali Krista po tijelu, ipak ga sad više ne poznajemo. Dakle, ako je tko u Kristu, to jest ucijepljen, pridružen njemu, vjerom u njega kao spasitelja, on je novo stvorenje. Ponovno rođena i osnažena Duhom Svetim osoba na novo stvorena. Stari život od majke oca je umro, nova osoba je stvorena. Kaže, prethodno stare stvari, prethodno moralno i duhovno stanje od prije su prošle. To stanje je prošlo, nema ga više. Gle, sad počni vidjeti, došli su nove stvari, jer duhovno rođenje donosi novi život, vječni život, Božji život, Božju prirodu u tebe. Moraš razmišljati o tome, moraš meditirati o tome. Moraš dnevno to sagledavati. Ljubav Božja prekriva mnoge grijehe. Lako je vidjeti grijehe i loše karaktere. Neki samo vide grijehe i loše karaktere. Pa dolaze nama pametovati, ovo je ono, kuda mi ne vidimo. Ali mi provodimo te ljude kroz proces. Pa nije svako postavljen za te stvari rješavati. Nekad lako je vidjeti ljudima grijeh. Ali daj vidi korijen zbog čega nešto stoji. Daj pogledaj šta to njih koči. Neko ne može se isčupati jer ga duh toliko kontrolira da nema snagu nad time. Daj istiraj tog duha pa će biti lakše osobi. Neće ni primiti tvoju proročku riječ. Šta će tvoja proročka riječ kad taj duh je preuzeo za sebe?
Moraš sagledavati stvari u malo širini. Danas govorimo malo temeljite stvari, ali moramo vidjeti da postoji širina. Ako ne možemo vidjeti kao crkva određene stvari i stajati čvrsto u milosti toj i znat da će ti ljudi proći kroz proces. Nama je dolazilo neko vrijeme 7-8 novih ljudi svaku nedjelju. Pa nismo ni znali šta ćemo s tim ljudima. Tek sad idemo u novi prostor. Po Božoj milosti. Haleluja. Nismo znali šta ćemo s tim ljudima. Niti se ne radoš, gdje ih stavimo, nemamo mjesta. Razumiješ? Treba sad imamo organizirano, sad je dobrodošlica, sada slažemo, sad sagledavamo, sad ovo, sad ono. I onda kad dođu novi ljudi, uvijek će doći neki koji su u početku. I onda će početi raditi probleme u crkvi, pa daj da znam, pa mora biti veći tim, širi tim, zreli, koliko sad ima 30 ljudi koji razumiju više. Ima 50 koji znaju malo više. Pa sad, ok, razumijem, ovaj tek novi. Sad već znaju ljudi. A to se trebalo izgraditi, treba vrijeme. Da. Ne možemo uzimati mišljenje jedne osobe kao osobe koja je u vodstvu ili neke zrele osobe. Moramo razumjeti kako tijelo funkcionira. Aleluja. Zato imamo ekipu ljudi koja vidi iz više kuteva. Aleluja. Imamo opremljene ljude. U određenoj mjeri. Može više, aleluja. Idemo na više. Amen. Primite ovo. Idemo na više. Amen. Kad se sila oslobađa, postoji opozicija. To smo govorili. I nije isto ako ste povezani sa apostolskom proročkom crkvom ili sa pastoralnom crkvom. Jer je razlika u milosti. Razlika je u viđenju, u milosti pastora i u milosti apostola ili proroka. Razlika je. Ne zbog toga što je neko bolji ili loši, nego zbog mjere milosti koje je Bog dao za određenu funkciju. Samo to. Nema bolje ili lošije. Sve to dio tijela, sve to super. Nitko nije savršen, ali savršen Bog u nama. I kakav je On, takvi smo i mi na ovome svijetu. Amen. Aleluja. Evo, može doći naš tim slavljenja? Može doći Snježana? Ko je na klavijaturama? Daniel, Snježana, who is here? Can someone come on the player? Keyboard. Hvala ti, Oče, što tvoja milost ovdje prisutna. Što tvoja snaga ovdje danas za se proširi svačiji kapacitet. Nitko isključen. Oče, hvala ti što proširuješ naše srce danas, naše umove. Što tražimo tvoju milost za više danas. Gospodine, osnaži nas, ja oslobađam tu milost danas, u mjeri koja mi je data, da svatko može primiti i može se proširiti, da može bez da razmišlja, bez da se trudi, da postaješ privlačan, da ljudi dolaze, da se stvari događaju, to ti Božja milost čini. Da nastane multiplikacija bez puno tvog truda. Aleluja. Hvala ti, Oče, što svačiji problemi, svačija stara sezona se danas odreže ovdje. Ja stavljam rez na tvoju prošlost, stavljam rez na depresije, na strahove, na bolesti, na sve što je bilo u prošloj sezoni. Stavljam rez na duhove i na sve te autoritete koji su pokušavali zakočiti, imali plan sa tvojim životom. Ja sada raskidam to istomoćno ime. I kažem, nemaju više snagu i silu u tvom životu. Ja molim, Oče, za prostor da se napuniš sa riječju, da se napuniš sa istinom, za vrijeme istraživanja, za vrijeme proučavanja, za vrijeme druženja u tajnoj sobi, za vrijeme molitve, za vrijeme osnaženja. Gospodine, probudi tu glad u nama. Probudi tu glad u nama. Mi tražimo tebe i tvoje otkrivenje. Mi tražimo tvoje srce da je ispunjeno, da ispunjava naše srce. Da tvoje misli čujemo, Gospodine. Ja raskidam svaki plaš težine, svaku težinu, svaki pritisak od neprijatelja, svaku lošu stvar koja je došla u tvoj život, svaku riječ koja je izgovorena, svako proklinjanje, svaku zlu riječ koja je došla od svijeta, od braća, od sestara, od bilo koga u istomoćno ime, ja to raskidam u istomoćno ime. Ovo je dan novog početka, Gospodine. Ovo je dan osvježenja. Kad nas ti želiš dotaknuti na novo. Kad nas želiš pogurat i osloboditi i poslat u nove stvari danas. Oče, hvala ti na tvojoj milosti. Hvala ti na tvojoj milosti. Možemo se podići moliti zajedno. Kuramašola rabakoro bošora nerele. O ramaše kalamanto kobosokaramande. O Gospodine, hvala ti na tvojoj snazi, tvojoj sili.
Hvala ti na tvojim anđelima koji su djelotvorni u našim životima. Hvala ti na zajedničkom planu koji si nam dao za nespašene. Hvala ti za crkvu koja treba ojačati i osnažiti. Hvala ti na snazi i sili tvoga duha. Hvala ti na ljubavi koja je izlivena u nas i koja se oslobađa i širi posvuda, gospodine. Hvala ti da želiš dotaknuti svakoga u ovom gradu, oče. Mi raskinemo sve okove nad Zadrom, sve kulteve, sve krive misli, sve principalitete, sve oblake tame, nek se raščiste u samočno ime. Oče, mi otvaramo apostolske bunare, neka vode poteku danas. Neka rijeke poteku u samočno ime. Neka rijeke poteku, neka teku, neka dodiruju, neka ruše, neka otvaraju putove, oče. Oče, mi molimo, nek se ljudi natope, nek se ova zemlja natopi, oče. O ramašo kadaraba korobo sodorobo sodorobo. Neka svaka težina se makne večeras. Gospodine, hvala ti na atmosferi koja se otvara nad gradom. Na anđelima koji djelotvorno rade. Već tjednima, gospodine. O ramašo kadaraba korobo sodorobo sodorobo. Jer tvoj plan je nad ovim gradom. Tvoj pogled je nad ovim gradom. Tvoj pogled je nad regijom, gospodine. Svi kultevi neka se ugase, svaka sila nek se ugasi koja nije od tebe, oče. Crne Marije i šta god ovdje djeluje, vješti se po crkvama. Gospodine, mi raskrinkavamo svaku tamu, neka sve izađe na vidjelo. Mi molimo neka sve izađe na svjetlo, u isto moćno ime. Sve neka počne izlazi na svjetlo, neka ništa ne ostane skriveno. Mi trebamo tvoju prisutnost, tvoju slavu, oče, koja se širi na Podalmaciji, koja se širi po gradovima. Nek se povezuju gradovi u tvojoj slavi, oče. Jer jedina stvar koja nam daje jedinstvo je tvoja slava. Slavu koju si od oca primio, dao si nama da možemo biti u jedinstvu. Bez tvoje slave nema jedinstva, oče. Mi tražimo tvoju slavu, nek se raširi po svuda, oče. Mi ne tražimo politike, mi ne tražimo filozofije, mi ne tražimo razne kompromise, mi tražimo jedinstvo po tvojoj slavi. Oče, neka danas ovo bude trenutak proboja. Trenutak proboja kroz svaki zid koji imaš ti, svaku utvrdu koja te koči, kroz svaku stvar koja misliš da koči tvoj život. Ja sad adresiram svaki strah, svaki sram, svaku opoziciju, svaku klevetanje u Isusovo moćno ime. Nek sad se razmakne. Svaka ovisnost, svaka snaga ovisnosti sada neka pukne. Ja molim za slobodu od ovisnosti. Za ove ljude ovdje i one koji su bili ovdje, koji su otišli. Neka pukne ta snaga ovisnosti. Korama šokaraman korobo sukaraman dige besigere besigere. Hvala ti, oče, što ćeš slati tvoju riječ u njihove živote na razne načine, oče. Hvala što se osnažuje tvoje tijelo, gospodine. Oče, molimo da tvoja ljubav bude očitovana večeras. Tvoja ljubav neka bude izlivena po čitavoj prostori, gospodine, oče. O rama šokalamandere be korobo sontere be sidere. O šokalamandere, može da ti molite napred. Oče, ovo je dan koji si ti planirao. Ovo je dan koji si ti planirao, gospodine, za ovaj grad, za ljudske živote koji su ovdje prisutni. Za vaše obitelji, za vaše susjede. Za ljude na poslu gdje radite. Za ljudi koji će se susretat, koji će gledat u Božju slavu vama. Koji će gledat u to svjetlo koje će biti nepokolebljivo. Sa duboko ukorijenjenim korijenima. Koji čvrsto stoje u zemlji Božjeg srca. Jer nema ploda bez njega. Nema ploda bez njega. Jer on ti daje život. Život vječni. Dao ti je sebe, svoju prirodu u tebi. Nek se Krist formira u tebi. Ako niste nikad u životu prihvatili Isusa, želite njegovu slavu, želite njegovu prisutnost u vašim životima, želite da vam, da primite njegovo oproštenje grijeha, da želite da vam je gospodin vašeg života,
da mu predate vaše živote. Možete sada reći, Gospodine, ja vjerujem u tvoju smrt, u tvoj pokop, u tvoju uskrsnuće. Vjerujem da si me počistio svakog grijeha. Vjerujem da si uskrsno. Vjerujem da si uskrsno i da si sada s Ocem. Vjerujem da me ljubiš i da želiš svoga duha poslati u mene. Ja želim da budeš moj gospodin za uvijek. Da me vodiš od danas nadalje u svakom koraku. Ora mašikala mantoro pošodoro budoro budoro budoro. Ora bekara basoro. Ora mašikala mantoro pošodoro. Oče, mi molimo za tvoje svježe krštenje tvojim duhom. Da nam daš danas osvježenje u kojem želimo hodati sve ove mjesece, Gospodine. Hvala ti na ovoj sezoni, Gospodine. Sezoni za zadar. Sezoni svježine tvoga duha. Sezoni lakoće tog vremena. Sezoni tvoje ljubavi, Gospodine. U sili i snazi. Možete doći napred, ako ste možda nikad niste prihvatili, možete doći napred ovdje. Ivana iz Splita, Ivana iz Splita i njena prijateljica. Aha, Ivan i Dragan, na gusti. Mislim, možete doći moliti isto. Aleluja. Malo smo pijeni od ukupa. Ne, Ivan nego Ivana. Hvala ti, Gospodine. Slobodno možete doći naprijed, ko želi samo biti u prisutnosti ovdje. Možete malo ugasiti svjetla i kameru ugasiti također, Antonio. Možeš ugasiti kameru.